i svima koji su se... Pardon. Možemo ovo rezati. Uživo ste. Glas je s nama, ali... Inače se to mene događa često i s SDP-om i HDZ-om bez brige. Dobre. To su ti lapsusi podsvjesno. No dobro. Dakle, još jednom hvala na podršci. Će malo biti zabavno, sigurno. Hvala na podršci i moja podrška je bila najkonkretnija dok sam bio premijer, dok sam vodio izvršnu vlast. Mi smo u 3 navrata mijenjali situaciju sa frankom u koju su nas uvalili nepoduzimanjem i neradom prethodnici, trebalo je reagirati ranije. U 4 godine mi smo se prvo pozabavili kamatnom stopom, onda tečajem franka i na kraju konverzijom, što je dovelo do toga da je prije svega spašeno na tisuće hrvatskih obitelji. I to ja držim demografskom politikom. Jer ljude ne mogu tjerati i učiti kako da vode svoj privatni život, koliko djece da imaju, tu snagu nemam, taj obraz nemam. Međutim, vidio sam na vlastite oči tada, u vlastitoj obitelji, ljude u mojih godina, liječnike, uspješne ljude, koji su se financijski raspadali i otišli baš u Irsku ili u Belgiju. I sad im je malo bolje. Da nije bilo takvih kredita, to se ne bi događalo. Zato sam to tada vidio kao mjeru nacionalne sigurnosti i kao demografsku mjeru. I završilo je sa zakonom o konverziji. Dakle, ljudima je naprosto promijenjen život, a sada gospoda idu dalje. Gospoda idu dalje, imaju moju punu podršku da se u tome, neću reći, razračunaju sa bankama, nego naprosto da tjeraju pravdu, da traže svoje, jer danas biti ljevičar, biti socijaldemokrat više nije isto što kao prije 20, a posebno 50 godina. Danas se prave ljudi brane upravo na ovakav način. Ljudi koji se ne mogu sindikalno organizirati dok se ne organiziraju na ovakav način. Ljudi koji rade raznovrsne poslove, koji nisu zgusnuti na jednom mjestu, tvornici, poligonu i vrlo je teško okupiti ih u zaštiti prava. Ali onda kad se problem stvori, kad je toliko očit, kad je akutan, pa onda i kroničan, onda prvo reagira izvršna vlast, i to mogu reći bez podrške HDZ-a, tek u zadnjem trenutku, preko volje, zavidno, sitno, i na kraju posao preuzimaju oni koji su ga na neki način i započeli. Ali odluke moje vlade i mene su u razdoblju 2012, 2013, 2015 bile potpuno autonomne i još jednom hvala vam na podršci.